Vidite sami u kojim vremenima živimo. U istinu nesigurnim vremenima. I ovo nije, ovo je projekt koji nam je potreban. Potreban za sve vrste sigurnosti. Za ono što trebamo i obveza nam je osigurati području Splitsko-dalmatinske županije, u ovom slučaju i puno širem području, projekt jedinstven na jugoistočnom dijelu Europe. Moram zahvaliti svim dionicima ovog projekta, prije svega općini Klis, vatrogasnoj zajednici Splitsko-dalmatinske županije, zahvaliti naravno i ljudima koji su radili u pripremi ovog projekta, jer su zaista dali sve od sebe da se ovo dogodi u rekordnom roku. Da, projekat ide iz europskih fondova, iz EU projekta Firespiel, gdje je naša RERA nositelj projekta i Splitsko-dalmatinska županija jedan od partnera zajedno sa još dvije hrvatske županije i 10 talijanskih regija, tako da jednostavno projekat za sad ide vrlo dobro, nadamo se da će tako biti do kraja i da ćemo sve zacrtane planove i ostvariti. Sad ide i nabavka opreme za ovdje vanjske poligone. Središte je jedno od najmodernijih u jugoistočnom dijelu Europe, u biti nema dalje od nas nijednog ovakvog središta osim u Italiji, koje je specijalizirano za potrese. Ovo središte bit će prvenstveno namijenjeno za obuku vatrogasaca, za gašenje požara otvorenih prostora, šumskih požara, kao i u dijelu koji se odnosi na požare struktura, to su požari na objektima, požari na industrijskim postrojenjima, cestovnom prometu, kao što su tuneli, pomorski promet, i jasno bit će i onaj dio koji se odnosi na potrese, isto tako za uvježbavanje, spašavanja iz dubina i visina. Svaka investicija na području Dalmatinske zagore duplo je vrijednija nego na razvijenim područjima naše županije. Mi smo kao općina Klis zahvalni našoj županiji, županu, koji su odabrali upravo Vučevicu da se napravi ovakav jedan centar. Ono što nas posebno veseli je daljni razvoj ovog područja, uskoro kreće izgradnja vodovoda za ovo naselje, a tunel će otvoriti ovaj dio Zagore svima onima koji žele uživati u ovom miru, a biti nadomak drugog grada u Republici Hrvatskoj.